Veselko Koroman naš je suvremenik, znanac, susjed i prijatelj. Pisac po opredjeljenju, pjesnik po vokaciji. Autor je brojnih knjiga, pjesama, romanopisac, putopisac i eseist, antologičar, književni povjesničar i kritičar. Grad prema sjeveru, 1957. napisana za studentskih dana u Mostaru, prva je njegova knjiga pjesama s kojim je ušao u svijet književnosti. Druga, Crne naranče, iz 1965. izazvala je šire zanimanje za njegovo pisanje, a knjiga Svanuća iz 1967. potvrdila je njegovu zrelu poetiku. Pojedine lirske proze iz knjige Svanuća ubrzo su ocijenjene kao najbolja ostvarenja tog žanra u matičnoj književnosti. Slijedile su Svjetiljka od trnja, kritike i eseji Sjaj i zrcala, ponovno pjesme Sjaj i rana i Na tom svijetu, Razmatranja svijet ili dvije polovice, roman Mihovil, stihozbirke Dok vlada prah i Zeleni se što je bilo, novelete Zemljom snovi, raznovrsne proze Potraga za cjelinom, knjige stihova Na dan svega, Sok od velebilja i Stariji od vremena, kao i brojna druga književna i stručna ostvarenja. Objavio je ukupno 428 pjesama, od kojih je 95 uvršteno u 62 antologije, a 170 ih je prevedeno na 4 svjetska jezika. Veselko Koroman ljubušak je po starini i ranom školovanju. Rodio se 1934. u Kamenitim Radišićima. Srednje i više školovanje nastavio je u Mostaru, najprije na ekonomskoj, pa onda na višoj pedagoškoj školi. Studij književnosti i filozofije upisao je i okončao u Sarajevu. I prije i poslije radio je u školama u Čapljini, Visokom i Kaknju. S pjesnikom i kolegom Makom Dizdarom uređuje časopis Život. Zbog kritike ondašnje jezične politike u svojim tekstovima Uvlake gredu, Apostole stoje i U cara Trajana kozje uši, 1972. smijenjen je s uredničkog mjesta u časopisu Život. U svjetlosti je djelovao kao korektor, lektor i od višestranačkih izbora ponovno kao urednik do dolaska iz opkoljenog Sarajeva u jesen 1992. Također je obnašao brojne dužnosti u svom plodnom profesorskom, uredničkom i lektorskom djelovanju. Prepoznajući od početka svog rada baštinjeni kulturološki, poglavito jezični kontekst kao bitnu odrednicu svog osobnog intelektualnog identiteta, istraživao je i proučavao sve one pisce koji su pisali hrvatskim jezikom u multikulturalnoj Bosni i Hercegovini od početka 17. do kraja 20. stoljeća. Rezultat tog skoro polustoljetnog rada tri su opsežne knjige: Hrvatsko pjesništvo od Lovre Šitovića do danas, Hrvatska proza i Hrvatska drama Bosne i Hercegovine od Matije Divkovića do danas. One su nezaobilazni doprinos povijesti hrvatske književnosti i njezine dugostoljetne ukorijenjenosti u autorovu bosansko-hercegovačkom zavičaju. Veselko Koroman dopisni je član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu, a odnedavno je član Akademije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Od posljednjeg rata živi u svom rodnom mjestu u Gornjim Radišićima za svojim knjigama i pjesničkim izazovima. Dorađuje svoje spise i piše i dalje zaokružujući svoj pjesnički svemir.